drugarice i drugovi, poštovani članovi predsjedništva i svi prisutni. Sve vas srdačno pozdravljam, neizmjerno se zahvaljujem na pozivu te čestitam na organizaciji konferencije u ime Mladih socijalista Hrvatske i Socijalističke radničke partije. Velika je čast biti dio revitalizacije odnosa naših dviju omladina. Sad više nego ikad od iznimne je važnosti boriti se za radničku solidarnost jugoslavenskih naroda. Geopolitička zbivanja u našoj regiji posljednjih nekoliko godina uvjerila su nas u to. Svjedoci smo prodiranju interesa zapadnih kapitalističkih struktura u sve pore naših zemalja, što se očituje u postepenom zauzimanju direktne kontrole NATO i EU grupacija na državnim procesima, posebno u domeni vanjske politike. Van Balkana taj proces istog je oblika i u središnjoj i istočnoj Europi. Nedemokratskim asimiliranjem bivših socijalističkih zemalja pod nadležnost zapadnih hegemonskih struktura postiže se dvostruki cilj. Prvotno, osvajaju se nova tržište za kapitalističku klasu imperijske jezgre, a drugo, ostvaruje se simbolička pobjeda nad socijalističkim projektom u Europi u nadi da će ona oštetiti globalni radnički pokret. Ovakva je situacija nadalje pogoršana provođenjem interesa domaćih buržujskih klasa, odnosno utjelovljenju ideje antikomunizma u ideji antijugoslavenstva. Na taj način negiranjem svih uspjeha i pothvata jugoslavenskog socijalističkog pokreta. U Hrvatskoj je to doseglo vrhunac ustavnom zabranom priključivanju ikakvoj zajednici južnih Slovena, pod prividnom krinkom održavanja narodne autonomije, iako trenutno proživljavamo situaciju potpunog podlijeganja državnih interesa pod NATO i EU. Ta je dominacija vidljiva u golemoj emigracijskoj katastrofi koja je zahvatila dobar dio regije, a cilj je provedba politike podijeli pa vladaj i time postizanjem intenzivnije razine eksploatacije. Nadalje, neupitno je da su društveno najosvještenija generacija u svakoj povijesnoj epohi mladi ljudi. Sukladno tomu, jedan od glavnih javnih interesa buržoazije je propagiranje svoje ideologije među njima, očitovano u sve izraženijem reakcionarnom tendencijama omladina u službi kapitala. Svjedoci smo postepenom, ali primjetnom porastu fašističkih organiziranih grupacija, naliku onome viđenom na početku prošlog stoljeća, a ista će struja nastojati u nadolazećim godinama, služeći se državnom represijom, u ime kapitalističke strukture osigurati vječno neometan protok kapitala do svojih koncentracija na zapadu. Međutim, znamo da se to neće dogoditi i znamo da jugoslavenski socijalizam još nije poražen. Dokaz je postojanje i solidarnost naših partija. Što više, možemo i sa sigurnošću utvrditi da će uloga radničke klase naših zemalja periferije igrati značajnu ulogu u sukobu globalnog juga i sjevera, a upravo u tome leži i važnost suradnje makedonskog i hrvatskog radničkog pokreta. Zajedničkim djelovanjem, organizacijom i širom solidarnošću sposobni smo pozitivno poduprijeti ne samo pojedine borbe, već i percepciju odnosa naših naroda, kao i dijeljenje aspiracije, a ovakvi kontakti ključan su korak u provedbi toga. Još jednom se duboko zahvaljujemo na pozivu za konferenciju, te se nadamo da će proći izvrsno. Pozdravljamo daljnju suradnju naših omladina u svrhu ostvarenja zajedničkih ciljeva uspostave socijalizma. Pozdrav svima i smrt fašizmu, sloboda naroda.